Dobar dan, dobrodošli još jedan Hristo Ersto vlog. Evo, danas ću vam prikazati jedan novi model Steel zračnice koja se zove Condor. Ona je u 5,5 kalibra, da to spomene odmah na početku. Izlazna energija je 19,9 džula. Znači, ovdje se radi o zračnici koja je dosta slična ovima koje smo već imali u ponudi, ali ima neke izmjene, tako da je drugačija nešto, iako je izlazna brzina jednaka i naravno ima sličnosti. Evo, pa da počnemo. Znači, kundak je od pravog drveta i zbilja se osjeti onako, baš je ono lijepo i kvalitetno. Na kundaku, na ovdje gdje držite ruku, je ovo čak izrezbareno, tako da nije glatko. Iako ono nije baš da je ono sad previše, ali je, osjeti se tekstura. Također ovdje tu. I on je povezan u biti ovdje s ovim šarafom. Ovim tu i ima još šarafa s kojim je povezan za samu zračnicu. Znači ovdje ima ovu klasičnu 11 mm šinu. Ne znam koliko će se to baš vidjeti na kameri. Da. Uz nju se također dobiva optika, tako da što to dići ne morate se brinuti, osim ako hoćete malo jaču optiku, malo bolju. Ima također mehaničke nišane koje imaju fiber optics, koje se stvarno jako lijepo vidi, pogotovo na suncu. Ono što je više svjetlo, to će oni i više svjetliti, ali pri manjem osvjetljenju se puno bolje vidi nego da koristite klasične mehaničke koji nemaju fiber optics. Znači ovo je klasična preklapnjača, tako da ju u biti samo prelomite, isto kao i većinu zračnica. Isto što je drugačije kod ovog modela, za razliku od starijih modela, je to okidač i trigger guard, znači ima malo ovako drugačiji oblik i povećan je, tako da ju možete koristiti rukavicama. I okidač je orebrenjen, tako da vam neće prst skliznuti s njega. I također njegova kočnica je ovdje, što podsjeća na pištolje, kočnice na pištoljima, to jest na čekić pištolja. Tu mu je kočnica, znači kad je ovako prema dole, znači crveno, znači da ne može pucati, i ovako kad je spremna za pucanje. Tako da ovdje se radi o zračnici koja je u povoljne cijene, a ima snage, ima sve, tako da je zbilja jedna best buy zračnica. I eto, ko voli drvo, ko ne želi plastiku, taktiku, taktički izgled, eto, zračnice. Evo zračnice za nekog takvog. Eto, to bi bilo sve. Ako imate nekih komentara, upita u vezi ove zračnice ili nečega drugog, pišite na komentarima. Lijep pozdrav!